Ove nedjelje uživajte uz koncertnu atrakciju Bang Bang. Dvostruku nominaciju za Porin ekipa će proslaviti uz brojne goste i dobru atmosferu u studiju. Razbi, nije tvoje. Fokus, Hrvoje, još fokus. 5 sekundi. Ma kak. Ajde, opa! I dok razmišljam o nama. Ne propustite još jedan Dalibor Petko Show. Samo na CMC. Dalibor Petko Show.